U rano jutro 19. kolovoza 1991. Zagrebom je odjeknula eksplozija. Uništeni su židovska općina i groblje. Eksplozija velike razorne snage oštetila i okolne zgrade. Vrijeme je to kada su dio Hrvatske okupirali pobunjeni hrvatski Srbi. Jugoslavenska vojska otvoreno staje na stranu pobunjenika. Najteže u Slavoniji. Tadašnji šef kriznog stožera za Slavoniju je Vladimir Šeks. Njihov cilj je bio putem terorističkih akcija, kazate o ustaški, nacistički, fašisti, HDZ i to. Evo, oni ubijaju, razaraju, idu prema židovima, prema židovskoj imovini, grobljima. Ja. Hrvatska je nenaoružana, a njezina vojska bez vojnog ustroja. Brani se lokalno. Josip Perković, najpoznatiji obavještaja s novim prostorima. Do 90. šef je partijske tajne službe. Tijekom Domovinskog rata u vrhu je hrvatskih tajnih službi. Ne mogu to povezati, znate, i bolje da ne pričam o tome. Ja sam sve to ostavio pod nadzorom službe. 5 mjeseci prije eksplozije Perković odlazi na mjesto pomoćnika ministra obrane Gojka Šuška. Nadzor nad pripremom eksplozije ostavio je tvrdi svom nasljedniku. Za židovsku općinu i te neke eksplozije je Uredu za zaštitu ustavnog poretka, dakle gospodinu Manoliću, podmetnut jedan agent, podmetnuo informaciju da su to napravili ljudi iz vojske, iz hrvatske vojske. Hrvatski vojnici su uhićeni. A ja sam to tvrdio kad je počela hapšenje, da to nije akcija onako kako se prikazuje i da smo možda bolje radili, bili bi došli sami već u to vrijeme do toga. Šušak i Perković znali su da iza eksplozije stoji KOS. Morali su reagirati. Došlo je do oštrog sukoba s Manolićevim uredom za zaštitu ustavnog poretka. Vojnici su ipak pušteni. I na meni je ostala jako, jako dugo ljaga i na Šušku da smo mi namjerno zaustavili tu istragu da ne bi dirali pripadnike hrvatske vojske po imenu i prezimenu. Mi smo naravno to negirali. Mjesec dana nakon eksplozije pripadnici hrvatske specijalne policije upadaju u sjedište KOS-a u Zagrebu. Pronađeni i dešifrirani podaci otkrivaju počinitelje napada na židovsku općinu i groblje. Sjedište akcije KOS, Maksimirska 63, Zagreb. Naziv grupe Labrador. Kad je pukla priča da je to KOS obavio i vrlo precizno koje, oni su ušutjeli, niko ništa. Pokazalo se da su Šušak i Perković imali pravo. Ne samo da je netko ispustio nadzor nad KOS-ovom grupom, nego je nasio na podvalu agenta KOS-a da su eksploziju postavili hrvatski vojnici. Znate, to je meni sad ostala dilema. Šta se događalo s jednim brojem tih ljudi koji su bili pod nadzorom? Već tada je postalo jasno da je KOS-ova agenturna mreža dublje u hrvatskim redovima nego što se pretpostavljalo. Aleksandar Vasiljević najpoznatiji je vojni obavještajac na ovim prostorima. U vrijeme pripreme i početkom rata, u samom je vrhu KOS-a. Prema tome, svi organi bezbednosti JNA su svaki u svojoj zoni gdje se nalazio, tragao za tim podacima, stvarao svoje izvore i tako dalje. To je postalo najkarakterističnije u Hrvatskoj. Na vezi su dakako držali i novinar. Ista one koji su optužili Šuška i Perkovića za oslobađanje nevinih hrvatskih vojnika. Labrador je specijalna operacija, jedna specijalna grupa koja je nastala u sastavu kontraobavještajne grupe. Podređeni su izravno armiji i Beogradu. Ubrzo će postati jasno da između grupe Labrador i Centralnog komiteta Saveza komunista Hrvatske postoje duboke veze.
Znači, oni su praktično bili regrutirani kroz Centralni komitet Saveza komunista Hrvatske, samo su nastavili djelovati kasnije kroz te vojne sigurnosne službe. Kreće akcija uhićenja. Nekoliko članova grupe bježi u Sloveniju i BiH. A kada je skupina Labrador razvaljena, probijena, najveći dio njih je pobjegao u Srbiju. Među njima Slavko Malobabić i Radenko Radojčić. U vojnu tajnu službu KOS obojica su stigla iz CKSKH. Malobabić je bio šef kabineta Stanka Stojčevića, a Radojčić je bio u kabinetu predsjednika CKSKH. Obojica poslije postaju članovi subverzivno-terorističke skupine Labrador. Radojčić 90. pod pseudonimom Ljudevit, a Malobabić 89. Dokazuju to dešifrirani podaci nađeni u sjedištu zagrebačkog KOS-a, a potvrđuju i kasnije svjedočenja. Pripremali se još i otmice i atentate plan, gdje će pobijati različite osobe iz tada političkog vrha Hrvatske, a uključeni su bili i u organiziranje i pripremu atentata na predsjednika Republike u Banskim dvorima. A sve je počelo još 80. Predsjedništva drugom Slobodanom Miloševićem. Hrvatski kroničari i politolozi to će razdoblje poslije nazvati Hrvatska šutnja. To nije šutnja hrvatskog naroda i svih Hrvata, kompletnog političkog spektra, nego je to šutnja hrvatskih komunista. Vojna služba, KOS, koristi priliku. Najprije optužuje civilnu službu. Da smo nedovoljno aktivni, da ne sprečavamo neke nacionalističke i druge ustašoidne aktivnosti. KOS više nikomu ne vjeruje. Emigracija, unutarnji neprijatelj, katolička crkva, albanski nacionalizam, hrvatski disidenti. Sve je to sada pod budnim okom KOS-a. Oni koji bi progovorili završavali bi u zatvorima. Počevši od Franje Tuđmana, Vlade Veselice, Vlade Gotovca, Marka Veselice i mnogih drugih. Doktor Tuđman je osuđen, suđen 81. druge godine zbog intervjua četiri intervjua koje je dao stranim novinarima. Civilnim tajnim službama upravljala je partija. Vojnima Josip Broz Tito. 80. Tito umire. KOS ostaje bez nadzora. Najprije počinje nadzirati rad civilnih tajnih službi. Jedan broj nas je bio pod njihovim nadzorom. KOS je vodio nadzor nad nama, znate. To je malo poznato. 50 godina partija je nadzirala službe. Sada je vojna tajna služba počela nadzirati partijske čelnike. Počinje pravi obavještajni rat. Oni su to koristili, ili bolje reći zlorabili, da znate, neprekidno su atakirali na nas. Tadašnji šef partije Mika Špiljak u sjedištu Saveza komunista Hrvatske, tada poznatoj Kockici, sredinom 85. godine formira analitičku jezgru. Ante Nazor, povjesničar mlađe generacije koja se sustavno bavi izučavanjem Domovinskog rata, otkriva razloge. On nije vjerovao službi državne sigurnosti Zagreb, nego je imao svoj jedan uži, kako bi to nazvao, savjet koji je analizirao što se događa i preko tog savjeta oni su uspjeli vrbovati pojedine ljude iz samih službi državne sigurnosti, dobijati informacije. Špiljak će uskoro biti smijenjen. Neće proći dugo, a taj će analitički tim postati najaktivniji dio široke KOS-ove mreže. Jezgra pete kolone u Hrvatskoj. 90. godine, 89. na 90. godinu, samo u petoj vojnoj oblasti, istina, ona je pokrivala najveći dio Hrvatske, oni su imali nešto preko 300 agenata u civilnom sektoru. Analitičku jezgru vodi Slavko Malobabić. Došao je iz zagrebačke policije. Obiteljski je prijatelj Špiljkovih, a šef partije Mika Špiljak mu je kum. Špiljak odlazi s mjesta šefa partije, ali Malobabić ostaje. Zapravo stvara jedan paralelni sustav. Jer su oni,
tih godina, znači, izdvojili dio ljudi, povjerljivih ljudi iz službe državne sigurnosti i iz KOS-a i određen broj novinara koji su onda djelovali kao parasustav. Na čelo hrvatskih komunista 86. dolazi Srbin Stanko Stojčević. Malobabić napreduje. Postaje šef kabineta. A partijska analitička jezgra, paraobavještajna sekcija. Cilj nadzirati i usmjeravati cjelokupni politički i društveni život u Hrvatskoj. I praktično to je onaj krug ljudi koji će kasnije djelovati zapravo kroz... To kolokvijalno kažemo KOS, to je bila služba bezbednosti oružanih snaga SFRJ. Rekonstrukcija obavještajne službe neovisne Hrvatske desetljeće poslije zaključuje. Šef partije ondašnje Hrvatske, Stanko Stojčević, sve radio u dogovoru s KOS-om. Oslonivši se na KOS, pokušavao bitno utjecati na tu političku scenu u samoj Hrvatskoj i onemogućiti određene promjene koje su bile očito nužne. I pripadnik Labradora, Radenko Radojčić, svjedoči da je Stanko Stojčević stari suradnik KOS-a, još od vremena kada je radio u Radi Končaru. Stojčevićeva veza je pukovnik Budimir Divljaković, glavni KOS-ov čovjek u Hrvatskoj. Kada se gledaju vrlo opširni iskazi Radojčića, ima osnova za vjerovati da je Stojčević nešto od toga i znao. Stojčević i Divljaković i u glavnom središtu Republičke službe SDS u Zagrebu stoličuju svog čovjeka. Ko dolazi? Dolazi Kolja Družić. Isti izvor tvrdi da je i on KOS-ov čovjek. Kolja Družić, najvitalniji dio produkcije Hrvatske službe državne sigurnosti, osobno je donosio Stanku Stojčeviću i Slavku Malobabiću. Jesen je 1986. godine. Pred vodstvo partije u Hrvatskoj stiže tekst neočekivanog sadržaja. Mi smo ga dobili u Zagrebu šapirografiranog najprije. Znali su da stiže iz tajnih službi. Naravno, naša je obveza bila da prije svega izvijestimo hrvatsko rukovodstvo. Nekoliko dana poslije, isti tekst pojavljuje se u beogradskim večernjim novostima. Naslov, ponuda beznađa. Riječ je o memorandumu Srpske akademije nauka i umjetnosti. Uskoro će se pokazati da je memorandum bio uputa za rat. Memorandum SANU je zapravo neka vrsta, jedna prekretnica u toj policiji, jer se u javnosti pojavilo nešto što je do tada bilo gotovo nezamislivo. U tekstu između ostalog piše... Izuzimajući period postojanja NDH, Srbi u Hrvatskoj nikada u prošlosti nisu bili ugroženi koliko su danas. Istodobno dok srpski akademici to pišu, na čelu partije u Hrvatskoj je Srbin Stanko Stojčević. Kod mene u službi tada je bilo, recimo, ukupno preko 31% Srba, pa bilo je jedan broj Jugoslavena, recimo 20%, 15%, ove brojke govore kontra ove njihove priče. Tako je bilo u mnogim drugim državnim i tijelima. Ukoliko se rješenja ne pronađu, posljedice mogu biti štetne ne samo po odnose u Hrvatskoj, već i po čitavu Jugoslaviju. Ali ono na što je namjera tog memoranduma očito bila, to je da se Srbi na prostoru bivše Jugoslavije homogeniziraju, da ih se uvjeri da su ugroženi. Posebice se tamo navodi da su ugroženi Srbi na Kosovu i Srbi u Hrvatskoj. SANU je za ukidanje autonomnih pokrajina Kosova i Vojvodine, centralizaciju države, jačanje saveznih institucija. Mora se otvoriti mogućnost svim nacijama u Jugoslaviji da se izjasne o svojim težnjama i namjerama. Srbija bi se u tom slučaju mogla i sama opredijeliti i definirati svoj nacionalni interes. Srbi su naravno išli na to da narodi imaju pravo na samoopredjeljenje, ali ni tu nisu bili principijelni. Oni su polagali pravo na one teritorije gdje su Srbi bili većina, ali isto tako na one teritorije, kako oni kažu, gdje su Srbi nekada bili većina. Nema rješavanja srpskog nacionalnog pitanja
bez ujedinjavanja svih Srba, bez stvaranja Velike Srbije, bilo u obliku Jugoslavije, bilo kao Srbije. Čak i srbijanski političari dokument su ocijenili opasnim. U Hrvatskoj šutnja. U Hrvatskoj se jako pazilo i u medijima i u politici da se ne izaziva, da se ne kritizira previše ono što se događa u Srbiji. Tada se SKH je promovirao takozvanu jugoslavensku sintezu bez ikakvog sadržaja i smisla. Mi smo za jugoslavensku sintezu i poput Nojeva glave u pijesak. Šutnja. Progovorio je jedan Hrvat, ali i vojvođanski. Funkcija izvršni sekretar partijskog komiteta Novog Sada. Zanimanje povjesničar. Ime Tomislav Marčinko. Tražio je da se tvorci memoranduma uhite. Potpisati memorandum znači pozvati u rat, tvrdio je. I naravno, jedan dan nikakve reakcije nije bilo. Sutra dan je to krenuo stampedo protiv mene i ono što me najviše boljelo, to je da me se Hrvatska odrekla, jer Račan i društvo u Hrvatskoj su tada vjerojatno se plašili da Milošević ne poveže da ja kao Hrvat, vjerojatno u dogovoru sa hrvatskim rukovodstvom to radim protiv njega i protiv memoranduma. Reakciju i mišljenje Zagreba iščitao je, kako kaže, iz partijski kontroliranih medija. Tadašnji Danas, koji je vodio Mirko Galić, 7 njegovih novinara je pisalo protiv mene. U Vjesniku tekstove protiv mene pisao je Nino Pavić i da sad ne redim sve ovo što je bilo. Hrvatska je trudila se maksimalno da kaže mi sa ovim tipom nemamo ništa. On je slučajno Hrvat, a eto naše je kao nešto drugo. Akademici su se desetljećima pitali kako je memorandum osvano u novinama. Držali su ga u strogoj tajnosti. 30 godina poslije javno je progovorio onaj koji ga je provalio. Ništa se mi nije moglo dogoditi oko Jovana Raškovića, da mi ne znamo. Iz prislušnog centra stiže poruka. Telefonska linija sjedišta Kluba književnika Srbije, Francuske 7. Srpski nacionalist Dobrica Čosić stiže kod šibenskog psihijatra Jovana Raškovića. Dobrica Čosić je bio pod obradom srpske službe. Znate. Rašković je bio pod našim nadzorom. Memorandumske ideje došao usuglasiti s odabranim nacionalističkim vođom Srba u Hrvatskoj. Jako nam je stalo da te ideje neke iz Beograda, iz tih krugova, prenose se na dio življa u Hrvatskoj. I da ne remeti te odnose. Čosić i Rašković su oprezni. Ne odlaze u Raškovićev stan, nego u vikendicu. Ne razgovaraju u sobi, izlaze na terasu. Sve živo smo oko Raškovića ozvučili. I stan, i ordinaciju, i vikendicu, unutra, terasu. I zaista je došao Dobrica Čosić i on je njemu čitao tekst memoranduma. I pročitao ga je. I to je ta verzija memoranduma koja je u opticaju. Hrvatske službe transkript razgovora poslale su savezne službi i partijskim čelnicima. Netko ga je zatim dostavio novinama. Tako je tekst ovoga memoranduma izišao van. 24. i 25. večernje novosti su u Beogradu objavile taj tekst. Ideja memoranduma otišla je u javnost. Službe su sve imale pod kontrolom i klele se kako ideju memoranduma treba zaustaviti. Službama upravlja politika. Ne, dobro, nismo mi pustili. Ja ne bih o toj... Ja sam bio pripadnik službe i nekorektno bi bilo sad da ja govorim šta je političko rukovodstvo Hrvatske trebalo ili nije trebalo učiniti. Kada pogledate naslove u tim beogradskim večernjim novostima, prvog dana je bio veliki naslov ponuda beznađa, a u podnaslovu je navedeno kako postoji strah ako će se krenuti u primjenu ovoga što piše u memorandumu, da će to biti povod za novi bratoubilački rat i proljevanje krvi. To se i dogodilo. Srbi širom Jugoslavije prihvatili su memorandum kao politički program. Imate dakle program, imate ljude, imate sve. Treba vođu.
Ideju memoranduma sažao je u samo jednu kratku i jasnu rečenicu. U Kosovu polju, kaže jednu rečenicu, niko neće Srbe da bije. I to je onda točka uspona Miloševića. Milošević se stavlja na čelo velikosrpskog nacionalizma. Razumio je svaki Srbin. Jer od početka 80-ih teza o ugroženosti Srba u Jugoslaviji konstanta je srpskih nacionalista. Odvešće ih u krvavi rat. Dok režimska Hrvatska šuti, a disidentska je pod strogim nadzorom službe, traje streloviti uspon Slobodana Miloševića. Svi mi koji smo ga malo poznavali, bio ovako drag, šarmantan i sve, ali imao je neke te svoje osobine koje su govorile da se iz njega može samo jedan veliki diktator izroditi. Tomislav Marčinko poznavao je Slobodana Miloševića, bili su kolege. Jedan izvršni sekretar komiteta u Novom Sadu, drugi predsjednik u Beogradu. Uskoro će se naći na suprotnim stranama. Pozicija pokrajina je bila, znači da su one dio i Srbije i Jugoslavenske federacije. Pokrajine Vojvodine i Kosovo mogle su doneti zakone bez suglasnosti svoje matične republike. Matična republika Srbija nije mogla donijeti ni jedan zakon bez suglasnosti svojih pokrajina. Sve druge republike su sa velikim užitkom gledale kako se Srbija muči sa svojim pokrajinama, a mi pokrajinci zaista smo u tome iživljavanju nad Srbijom i pretjerivali. Milošević najprije mobilizira nacionalista i dolazi na čelo partije. Dobrica Ćosić je to dobro odvagnuo, znate, i s njim je komunicirao i naprosto je on odabran za to što se kasnije događalo. Brutalno se obračunava sa svojim političkim ocem i mentorom Ivanom Stambolićem. Poslije će ga dati i ubiti. Kad su vidjeli da je vrag odnio šalu, sjećate se Stipe Šuvar šta je rekao u vrijeme tog sukoba Miloševića i Stambolića. E, sutra ću reći popu, pop, bobu, bob. Nikada hrvatsko rukovodstvo to nije reklo. Milošević zatim mobilizira srpske nacionaliste na Kosovu, Vojvodini i Crnoj Gori. Smjenjuje dotadašnja vodstva u tim republikama. Ostale republike skrštenih ruku su gledali kako Milošević na jedan stvarno beskrupulozan način lomi vojvođansko rukovodstvo u čuvenoj jogurt revoluciji, pa zatim crnogorsko, kosovsko i sve. Platio je i Marčinko. Ali zamislite osjećaj da 200.000 ljudi skandira ispred zgrade, dajte na Marčinka, dajte na Marčinka, kad stvarno ti više ne znaš hoćete neku baciti kroz prozor, to i rulji ili neće. U tri mjeseca Milošević je srušio ustav iz 74. Srbi su uspostavili potpunu političku i ustavnu dominaciju. Narodima u sastavu Srbije oduzeli su političku autonomiju, a Srbi u Hrvatskoj ostali su konstitutivni narod. Ne samo što su bili konstitutivan narod u Republici Hrvatskoj, nego su i jednako tako bili privilegiran narod. Kad se ovo sve izdogađalo sa Vojvodinom, ono što je nama, Vojvođanima, zaista teško palo, to je da na čelu državne komisije koja je trebala ocijeniti da li je Milošević na regularan način smijenio vojvođansko rukovodstvo, kosovsko i crnogorsko, na čelu te komisije bio Ivica Račan. I on je rekao da je sve to u granicama kao normalno, iako se znalo da zaista ništa nije bilo normalno. Naš je sugovornik već tada predvidio ono što će se uskoro dogoditi. Napisao je to i u svojim tekstovima. Tako da su svi rekli, evo, to je vaš problem, vi to radite. A nisu znali, kad Milošević to sredi, da će se dogoditi ono, valja njemu preko Drine. Među Srbima u Hrvatskoj jačaju Miloševićeve ideje. Izvori pokazuju da prije nego što je uopće došlo do izbora u Hrvatskoj, da su kroz Francusku seram, kako kaže Mamula u svojoj knjizi, prošetali se i Jovan Rašković, i Šešelj, i Radovan Karadžić, i Vuk Drašković. Milošević će i u Hrvatskoj zaigrati na srpski nacionalizam, ali i na hrvatsku šutnju. Međutim, svjestan je da Hrvatska nije Srbija. Treba će mu i jaka peta kolona. Nemojte od mene tražiti oružje, ali ako treba oružje, valjda će se naći neko ko će vam ga dati. Vodiče je KOS, parole Hrvati zločinački narod i čuvajmo Jugoslaviju. Dobro je da se javlja naša jugoslavenska armija. Ovi avioni što su prošli, poruka su s neba. Kako bi pripremio teren, generalštab je obavio armijski preustroj.
Dakle, 85. godine se je krenulo u taj preustroj, završen je 87. godine. Sustavno 81. do 86. dakle do memoranduma Sanu, već 86. godine na zapovjedne strukture od najniže do najviše razine unutar JNA preko 70% bili su Srbi. Stvaraju se tri armije. Prva sa zapovjedništom u Beogradu. Njena područje odgovornosti sezalo je približno do crte Virovitica Karlovac-Karlobag. Zapovjedništvo u Beogradu izlazi, dodiruje se sa vojnom oblasti ratnom mornaricom koja ima vrlo uski rub, praktično do mora dolazi. Treća vojna oblast obuhvaća samo južni dio Srbije, Kosovo i Makedoniju. Služi kao paravan osnovnog cilja preustroja. I peta vojna oblast sa zapovjedništvom u Zagrebu, koja obuhvaća Sloveniju i ovaj sjevero-zapadni dio Hrvatske. Dakle, ono što bi trebalo ostati van Velike Srbije. I taj preustroj je završio 87. godine. Kreator, admiral Branko Mamula, sebe smatrao novim Titom. I dobrano je on odredio plan, odlazio nekoliko puta i u London i u Londonu je dobio potporu za tu svoju, za svoje preoblikovanje JNA u srpsku imperialnu silu, ali nije znao cjeloviti plan. Mislim prije svega na Miloševića. Početkom 89. osnivaju se prve političke stranke. Najprije one jugoslavenske, poput UIDIA, platforma očuvanja Jugoslavije. Za UIDI se može reći da je predstavljao zapravo pseudo oporbu iznjedrenu iz različitih partijskih frakcija i ideoloških intelektualnih klanova. Svi utemeljitelji UIDI-a dotada su na različite načine bili dio aparata ili kao sveučilišni profesori i putem partijske podobnosti ostvarivali uspon na društvenoj ljestvici i dobivali sveučilišne katedre. U vodstvu UIDI-a bili su Mirjana Kasapović, Nenad Zakošek, Žarko Puhovski, Milorad Pupovac, Branko Horvat, Predrag Matvejević, Dubravka Ugrešić, Nikola Visković, Milan Kangrga i mnogi drugi. Nešto kasnije i Hrvatske. Na scenu stupaju do jučer proganjani politički disidenti. Neki od njih su se priključili Gotovčevoj Kolštajnoj inicijativi, a neki od njih inicijativi Franje Tuđmana. Ali već, čini mi se, u veljači 89. Onaj čuveni sastanak u Društvu književnika gdje se govori o osnivanju Hrvatske demokratske zajednice, to je nešto što je onda bitno promijenilo te odnose i to je na neki način prekid te hrvatske šutnje. Osim što u svim strankama imaju svoje suradnike, tajne službe i same potiču osnivanjem nekih stranaka. Poglavito onih koje predvode njihovi suradnici. U svjetlo kasnije poznatih činjenica čini se da su i postojale novo utemeljene političke stranke čije osnivanje i inicirala služba sigurnosti kako bi nadzirala političke i demokratske procese u zemlji. Cijela ta mreža bivše republičke službe državne sigurnosti kasnije je rekonstruirana. Ideja je bila potekla od predsjednika Tuđmana. Nju je preuzeo u operativnom smislu profesor Miro Tuđman. Angažirao je mene na tome još, pa evo, ovu jednu smo napisali kolega Gabriš i ja. Od sredine 80. godina sve više jača suparništvo i razmimoilaženje između civilne službe državne sigurnosti, kolokvijalno UDBA, koja je bila ustrojena na republičkoj razini i one vojne kontraobavještajne službe koja je djelovala na državnoj razini. UDBA-inu su mrežu rekonstruirali sami njezini šefovi, a ona Kosova isplivala je na površinu padom skupine Labrador. Možda ponekad sitnica
manjka, ali podaci su vrlo precizni. Oni su pisani temeljem dokumenata, dakle ništa iz glave. Popis je dostupan, ali nikada nije javno objavljen. To zapravo ne treba čuditi, jer su se na tim popisima nalazila imena predsjednika država, ministara, uglednih političara, sudaca, intelektualaca, svećenika, sveučilišnih profesora, novinara. Međutim, 89. i 90. pripadati UDBA sasvim je nešto drugo nego pripadati KOS-u. Kasnija rekonstrukcija KOS-ove agenturne mreže pokazuje kako su njezini pripadnici izravno sudjelovali u agresiji na Republiku Hrvatsku. To je čini različitom od one UDBA-ine mreže čiji su se pripadnici i po etničkom ključu stavili u službu nove Republike Hrvatske i pod parolom profesionalizma nastavili održavati gospodarski i društveni utjecaj. Sukob s oporbom Jugovojska unosi u svoje redovite vojne planove. Hrvatski i slovenski politički vrh su uspjeli doći do dijela zamisli obavještajne situacije gdje se praktično oporba proglašava neprijateljem, kolaboracionistima. Oni se znači pripremaju za rat, za intervenciju izvana i za ono sukob na unutarnjoj razini. I KOS-ovi suradnici u medijima kreću u akciju. Počinje informativni rat. Politički projekat je bio kako prije svega Hrvate prikazati ponovim zločincima. Pa se ponovo tiska od Novaka velika krivnja, pa se o Jesenovcu, Lordana Zafranovića, pa njegov film Okupacija 26 slika. Ponovo u prvi plan dolazi Jesenovac i uveličavanje žrtava koje je naraslo u nekim čak natpisima do 1.700.000. Pa je tiskane o svemu tome na engleskom jeziku brošura. Hrvatska partija u rasulu. Šutnja i unutarnje frakcije. I tako 3 godine Stojčevićeva mandata. Te 89. prvi ljudi armije Srbije i Jugoslavije, Kadijević, Milošević i Jović, zajedno ljetuju u Kuparima. Vode prve tajne razgovore o budućnosti Jugoslavije. Vidimo da su se već do tada vodstva Srbije i vojni vrh približili toliko da su neke stvari i koordinirali. Jović i Milošević čuli su od Kadijevića ono što su htjeli. Vojska će braniti Jugoslaviju pod svaku cijenu. Na redu su mitinzi u Zagrebu i Ljubljani. U Zagrebu sastanak ministara unutarnjih poslova. Crnogorski Pavle Bulatović najgorljiviji. Počeo govoriti da iz Crne Gore će ići priličan broj građanina i kako oni očekuju da putem oni neće imati mogućnost prehrane i da neće imati mogućnost tankanja goriva, da su oni organizirali hladnjače sa hranom, suhom hranom i cisterne sa gorivom. Hrvati negoduju, ali pristojno, domaćinski. Slovenci spremni za obranu. Demonstriraju pravnu državu. I onda se javio slovenski ministar Ertl i rekao ovako. Ja ovdje imam kaznene prijave protiv Kecmana, Šolovića i ovog društva iz s Kosova, koji su se najavili, oni su cvijet tog srpskog naroda, i idu prema Ljubljani. Mi ćemo ih uhapsiti na granici. Mi smo poslali pozive, 1100 poziva pričuvnim policajcima. Šta mislite, kaže, koliko se odazvalo? No, tišina, kaže 1100. Dakle, svi. Pripadnici i suradnici analitičke jezgre iz Centralnog komiteta Saveza komunista Hrvatske sve se više okreću Beogradu. Šef partije Stanko Stojčević u tome ih svesrdno podupire. Povezali su se sa upravom bezbednosti, dakle vojnim strukturama. Najprije kao informatori, posrednici u vrbovanju agenata u političkom i državnom aparatu SR Hrvatske. Čak su pristali na suradnju s njima jer su rekli naši su ideali isti, mi hoćemo Jugoslaviju sačuvati.
Analitička jezgra Centralnog komiteta razvija se tako u Kosovu agenturnu mrežu, središta Hrvatske pete kolone. Uskoro će prerasti u subverzivno-terorističku skupinu. I oni će kroz grupaciju Labrador, odnosno kasniju Operu, djelovati na prostoru. Istodobno, drugi krak Kosove pete kolone priprema pobunu. Svi ključni akteri kasnije u pobunjenju Srba, odnosno koji su bili na funkciji od Babića, Martića, Paspalja i ostalih, Hadžića, bili agenti KOS-a i oni su zbog toga dobili te funkcije koje su tamo imali. Onda u jednom trenutku je zaključeno da te osobe zapravo više nemaju šta tražiti u Savezu komunista Hrvatske, nego da se trebaju priključiti SDS-u i praktično oni masovno prelaze u Srpsku demokratsku stranku i oni su nositelji aktivnosti, znači pobune na hrvatskom prostoru. Kosova agenturna mreža snažno je premrežila najvažnije hrvatske institucije. KOS je držao na vezi neke ljude koji su i danas u hrvatskoj politici, držao je među nama agenturu, držao je, ne znam ja, u političkim strankama, čak u Saboru su imali svoju mrežu. Vidio sam neke dokumente oko HDZ-a, čak i saborski zastupnici koji su im bili na vezi. Na udaru je i Hrvatska služba državne sigurnosti. Vodi se pravi obavještajni rat. I počinje ta ilegala. Ilegala koja kasnije postaje nekakva akcija Labrador, nekakav Zenit i nešto drugo. Ideš u ilegalu kad ne možeš drugačije. Vidite, iz tih dokumenta, iskaza brojnih optuženih i svjedoka koji se odnose na Labradora, vidljivo je da je jedan od ciljeva grupe Labrador bila i otmica i ubojstvo Imre Agotića, koga su procjenjivali kao jednog od najopasnijih, ali protivnika jugoslavenskog režima. Razmjeri aktivnosti otkriveni su tek nakon pada grupe Labrador, potkraj ljeta 1991. godine. Bilo ih jedno 30-ak onih koji su otkriveni, što iz službi državnih sigurnosti, što iz KOS-a, od Rakočevića, Sabolovića, Draživog, Branka, Krajinović, Alekse, radnika policijske uprave Zagreb, Jadrijević Vladimira, koji je bio zaposlen u stručnim službama Sabora i Vlade, vrlo blizu i predsjednika Tuđmana, Ožegović Srećka iz Suzupa, Mažibrada Ratomira iz Suzupa, Rakić Ratka isto iz radnik Suzupa, Časić Paje isto iz MUP-a Hrvatske. Dakle, služba za zaštitu ustavnog poretka Hrvatske je bila dobro premrežena sa pripadnicima Labradora i umrežena sa vojnom kontraobavještajnom službom sa KOS-om. Potkraj 89. na čelo partije dolazi Ivica Račan. Donedavno se tvrdilo da je njegovim dolaskom agenturna mreža iz Kockice prestala djelovati. I pred izbore, tamo negdje siječanj ili veljača, oni su napravili jednu analizu, ali očito ne za gospodina Račana. Neki obavještajni analitičari sumnjaju da se radilo o predizbornoj procjeni. Cilj analize bio je poslati jasnu poruku da u slučaju pobjede HDZ-a JNA kreće u rat. I u njoj se predviđa da će HDZ dobiti izbore, da će Savez komunista Hrvatske, Stranka demokratskih promjena te izbore izgubiti, ali da će dobiti najviše glasova na području gdje je srpsko stanovništvo i da će pobjeda HDZ-a izazvati strašne strukturalne promjene u Jugoslaviji, ne isključujući i mogućnost oružanog sukoba. To je bila jedna procjena koju je taj krug ljudi napravio. U jednom razgovoru uoči izbora, umirovljeni admiral Branko Mamula upozorio je Račana na opasnost od HDZ-a. I u razgovoru s njim Mamula ga je upozorio da HDZ ne treba podcijeniti, međutim Račan je smatrao da nema dovoljno vremena HDZ da bi se nametnuo. Slike iz Rumunjske još su svježe.
Svrgnutoga komunističkog diktatora Čaušeskua narod je smaknuo po kratkom postupku. Postoji recimo u knjizi Bore Jovića svjedočenje kada on opisuje da mu je došao Veljko Kadijević i rekao ako ovi dođu na vlast, visit ćemo po banderama. Znači oni su se ozbiljno bojali za svoju sudbinu. Račan još vjeruje da će pobijediti na izborima, smiriti srpski nacionalizam, ublažiti vojni centralizam i spasiti federalnu Jugoslaviju. Oni su stvarno bili uvjereni da drže cijeli, da imaju kontrolu nad tim društvenim svim strukturama, da imaju sve medije u svojim rukama i da je to dovoljno, imaju naravno iskustvo vladanja i da je to dovoljno da oni dobiju izbore. Kosova agenturna mreža imala je bolje informacije. Pripadnik te mreže u Centralnom komitetu Slavko Malobabić zato dobiva drugačije instrukcije. Noću u prostorijama Centralnog komiteta svu dokumentaciju pakira u drvene vojne kopčege. Radenko Radojčić, pripadnik analitičke jezgre od samog njezinog osnivanja, a zatim i grupe Labrador, svjedočuje poslije i o novinarima kao sastavnom dijelu agenturne mreže. Vladimir Šeks 1992. godine je bio državni tužitelj i u posjedu je Radojčićeva iskaza. Njih Radojčić označava kao osobe koje su suradnici službe državne sigurnosti na vezi sa vojnim službama sigurnosti, na vezi sa Kosovom. Ono što se malo zna da su ti novinari, određen broj novinara, imao status rezervnog pričuvnog sastava te agenturne mreže da u izvanrednim situacijama djeluje. Imali smo primjer recimo novinare unutar Hrvatske. Napravljena je zajednička operacija pod nazivom SLOG, u kojem je 400 novinara u Hrvatskoj koji su ostali unutar i bili pod kontrolom kontrobavještajne službe, odnosno zajedničke operacije i državne bezbednosti i KOS-a. Imaš raznih oblika ih. Imaš raznih oblika, stupnjeva, neko može biti pa onda odustane. Onda zašto bilo kom čovjeku trpate negdje tamo gdje ne treba? Ne može se to govoriti. Ima razloga zašto to govorim. Sam vodio službu, nikad se to ne govori. Ali da ih ima i da su oni bitan dio specijalne operacije, to je nedvojbeno. Kad vi gledate medije iz 89. po Franji Tuđmanu se pljuje. On nigdje nema, nikomu ne daje pravo da ono kaže nešto. Uzmite danas koji je reprezent tog vremena. On je ovakav, on je onakav nacionalist, ali taj Tuđman nema nigdje pravo, nikoga nije pozvao, niko neće napraviti intervju da napokon šira masa koja to čita vidi. Ko je taj Tuđman? Onoga momenta kad su se pojavili prvi glasovi, znači prvi ljudi koji su nastupali u javnosti, to se naravno tretiralo kao ustaštvo, kao obnova Maspoka, kao aveti prošlosti i tako dalje. Nije prošlo puno vremena, a upozorenje o opasnosti od HDZ-a koje je umirovljeni admiral Mamula odaslao Račanu, dobilo je svoju prvu potvrdu. Prvi opći sabor HDZ-a ugasio je Račanov optimizam. Na tom saboru je bilo jasno da će HDZ i Tuđman za toj platformi jedinstva hrvatskog naroda i obnove hrvatske države pobijediti. Račan zaoštrava retoriku. Predstavnici Hrvatske demokratske zajednice iskazuju se kao stranka opasnih namjera. I tada su te snage u Savezu komunista i u hrvatskom društvu su se uplašili i tada je Račan rekao tu rečenicu, čuvenu rečenicu, da je HDZ stranka opasnih namjera. Mjesec dva prije prvih višestranačkih izbora, Radenko Radojčić uništava dio dokumenata agenturne mreže. Mikrofilmove, na koje prebačen njihov sadržaj, sklanja izvan zgrade Centralnog komiteta. Prikupljeno je 40.000 dokumenata. Snimljeno je s tim dokumentima 1200-1400 mikrofilmova. Na prvim višestranačkim izborima partija odlazi s vlasti. No prema kasnijim različitim iskazima, KOS sudjeluje u uništenju dijela partijskog arhiva,
posebice onoga o takozvanim partijskim instruktorima u inozemstvu, kao i o suradničkoj mreži Komisije za odnose s vjerskim zajednicama. I pripadnici službi sve se jasnije opredjeljuju. Većina iz Republičke službe državne sigurnosti stavila se na raspolaganje hrvatskim vlastima. Bili smo podržali ideju stvaranja samostalne države u okolnostima političke situacije u Jugoslaviji. A to je vidljivo i po sudjelovanju jednog broja od nas koji smo direktno obavljali određene poslove koji su bili vezani za osamostaljenje Hrvatske. SDP dugo nakon izbora vjeruje u Jugoslaviju. On je oko sebe okupio, ja bih rekao to staro, ne po godinama, nego po orijentaciji jugodruštvo. Ine Šaškor, Gordana Grbić, Jelena Lovrić, Duško Plečaš, Boris Melada. Dio političkih analitičara danas tvrdi da je Kos preko Mamule i partijskih suradnika Kosa manipulirao Račanom. Nakon sloma agresije na Sloveniju u 7 dana, Račan vidio, vjerojatno dobio informacije, da nema ništa od Jugoslavije i tada se nakon 2 mjeseca, nakon što su zastupnici SDP-a napustili sjednicu Sabora i bili za mogućnost obnove Jugoslavije, SDP ipak prihvaća i čak to i predlaže da se stvara vlada demokratskog jedinstva. Prema vlastitom iskazu, Radenko Radojčić mikrofilmove u svibnju 1991. prebacuje u kontraobavještajnu grupu RV i PVO u Zagrebu. Ima 1200-1400 mikrofilmova koje on osobno odnio, prenio u stan, pa zatim u Beograd. Dokazi o petoj koloni su na sigurnome. Napad grupe Labrador na židovsku općinu i groblje može početi. To je urađeno, dakle, potpuno je jasno i čak čovjek koji je to radio, koji se zove Sredo Vučanović, koji je bio pirotehničar MUP-a. Toga dana mislilo se da je napad izolirana akcija, da je cilj destabilizirati demokratski izabranu vlast. Hrvatsku pred svijetom prikazati fašističkom i antisemitskom. Nitko tada nije mogao pretpostaviti da je to uvertira za opći napad na Hrvatsku. Planovi su postavljeni već ranije. Znači, prvi je bio ovaj u srpnju, drugi je napravljen koncem srpnja 1991. Operativna uprava generalštaba pripremala ih je u strogoj tajnosti. Sve je bilo spremno. Čekao se samo jedan potpis. Kalijević kaže, donijeli smo odluku i 19. rujna više manje sve operativne grupacije pišu svoje zapovjede za napad na Hrvatsku. Nekoliko dana nakon Kosove akcije miniranja židovske općine i groblja, svim raspoloživim oružjem Jugoslavenska armija napada Hrvatsku, najžešće Vukovar. Grupa Labrador obavila je svoj zadatak. Doduše, neki su uhićeni. Ja pretpostavljam da nisu svi otkriveni do danas, jer su se oni služili sa poznatim što svaka radi špijunske, terorističke skupine sa vrlo visokim stupnjem konspiracije. Kos kreće u akciju spašavanja članova grupe Labrador uhićenih u Hrvatskoj. Članovi agenturne mreže koji su uspjeli pobjeći imaju novi zadatak. Formira se grupa Opera. Glavni ciljevi: Vukovar i Franjo Tuđman. Posljedice dalekosežne. Duh opere živi danas.